Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Evo što izdvamo. 24. obljetnica pada Vukovara. 100.000 ljudi poklonilo se žrtvama. Uhićen Zdravko Mamić. Za smrt talijanskih turista Horvatinčić osuđen uvjetno. Otvorena izložba povodom 190. obljetnice Narodne glazbe Trogir. Danas se Hrvatska sjeća Vukovara, simbola žrtve koju je naša država podnijela u Domovinskom ratu. Grad heroj danas je u srcima svih Hrvata, a ovogodišnja kolona sjećanja okupila je preko 100.000 ljudi. Od 18. studenog u Hrvatskoj se ne formira vlada, ne vode se pregovori, nije bitno ime mandatara, a reforme padaju u drugi plan. 18. studenog Hrvatska se zove Vukovar. Ime je to grada kojeg svi Hrvati izgovaraju s tugom u glasu, strahopoštovanjem i ponosom. Simbol ratne žrtve, grad uništen do temelja, grad koji je hrabro, baš poput njegovog vodotornja, ranjen, osakaćen, devastiran, ipak ostao stajati, gordo se uzdižući u nebo u inat onima koji su ga htjeli izbrisati s lica zemlje. Vukovar je danas glavni grad Hrvatske. 100.000 ljudi došlo je pokloniti se patnji kojom je kupljena sloboda i neovisnost Hrvatske. Bez podjela, bez sukoba, u miru i tišini, baš kako Vukovar to zaslužuje, a nije uvijek dobivao. Dio kolone sjećanja i ove godine bio je Zoran Vrbatović. Cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji televizije Jadran, lijep pozdrav, poštovanje iz danas ponosnog, ali tužnog grada heroja Vukovara. Naime, na današnji dan, prije 24 godine, Vukovar je privremeno okupiran. Srbočetnička armija uspjela je slomiti žilavi otvor naših hrabrih vitezova i kolonom sjećanja. Danas smo se prisjetili tih tužnih dana. To je bilo ona standardna, uobičajena slika koju smo već navikli gledati svih ovih prethodnih godina, za razliku od možda prije 2-3 godine kad smo imali nekakvih kolonu, 2-3, kako su neki mediji pisali. Ovaj put svi zajedno jedinstveni od početka pa do kraja. Teško je sada biti tu objektivno pa reći koliko je bio ljudi. Budimo korektni, pa recimo više od 100.000 istinskih domoljuba i danas se siluje se u toj koloni zajedništva, koloni ponosa, prkosa i nata velikosrpskoj agresiji. Sve to jutro se započelo onim okupljanjem bajkera, biciklista, maratonaca, ljudi iz svih krajeva prelijepe naše domovine, i jutro točno u 10 sati započeo je onaj program ispred Vukovarske bolnice uz nastup naše klape Sveti Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Tu su bili još glumci Darko Milas i Branko Čulić Vukovarac, i onda točno u 10 sati 30 minuta stjegonoše su predvodile kilometarsku kolonu. Odmah iza njih su bile mlade mažoretkinje grada heroja Vukovara i nogometaši Vukovara 91 nogometnog kluba koji se natječe u ovdašnjoj županijskoj nogometnoj ligi. Nosili su onu već prepoznatljivu zastavu, točno 50 metara puta 4 širine. Potom su se tu razne postrojbe, one iz svih vremena kada se branila stoljetno hrvatsko ognjište, postrojile, i onda negdje tamo po sredini kolone, ako ne i dalje od toga, išao je cijeli državni vrh kojega je jasno predvodila naša predsjednica gospođa Grabar Kitarović. Iza toga u 13 sati služena je sveta misa za sve pokojne i nestale, a svetu misu predvodio je monsignor Želimir Puljić, zadarski nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Jedan jako bitan detalj, danas u popodnevnim satima na sajmištu otvoren je spomenik zapovjednicima sajmišta. Zašto to govorim? Iz prostog razloga zato što je naš grad i gradonačelnik Ivo Baldasar su pokrovitelji i sponzori tog spomenika, pa je po prvi put danas u koloni u gradu heroju bio nazočan i naš gradonačelnik, koji je također nekoliko rečenica rekao za našu televiziju Jadran. Kad sam vodio intervju sa
brojnim poznatim osobama, nekako su svi bili jedinstveni da je grad heroj, više Vukovar umoran od pustih obećanja, od lažnih obećanja, od prevara, pa ovo uklanjanje ćirilice, da ne, još uvijek smo vidjeli te ćirilične natpise ovdje u gradu heroju Vukovaru, mada je, kako što je rekao gradonačelnik Penava, odlukom gradskog vijeća, to je trebalo biti anulirano, još uvijek su one tu, ali nekako nekoliko riječi se kroz sve ovo što sam doživio dane u gradu heroju Vukovaru, nekakvih par rečenica, one se mogu svesti pod jedan zajednički nazivnik, dostojanstvo, ponos, tuga, sjeta se eto miješaju, Vukovarci jasno vidaju svoje rane, ali šalju jednu optimističku poruku koja eto ide ovdje iz grada heroja Vukovara. Jasno, danas ne smijemo zaboraviti ni poginule vitezove u našoj Škabrnji. Istog dana kada je moćna jugo vojska ušla u Vukovar, udarili su i na Škabrnju, malo selo u kojem je svo stanovništvo bilo hrvatsko. U bjesomučnom pokolju ubijeno je 84 Hrvata, od toga 26 branitelja i 58 civila. Ovih dana se u medijima može čuti kako je sinkronizirani teroristički napad u Parizu najveći na europskom tlu od Drugog svjetskog rata. Nije. Najveći teroristički napad, najveći pokolj i masakar na europskom tlu od najvećeg oružanog sukoba u svjetskoj povijesti je Vukovar. Vukovar je danas glavni grad Hrvatske. Diljem države, u ulicama koje nose ime grada heroja, paljene su svijeće u spomen na žrtvu. Jučer je započelo obilježavanje sjećanja na Vukovar paljenjem svijeća na početku najduže Splitske ulice koja nosi ime grada heroja. Na početku Vukovarske okupili su se brojni branitelji, lokalni dužnosnici i sugrađani kako bi izrazili pijetet žrtvama Domovinskog rata. U ime gradskog vijeća Boris Ćurković je izrazio misli i podršku svim obiteljima koji su izgubili svoje najmilije. U ime gradskog vijeća drago mi je da mogu pozdraviti sve građane Republike Hrvatske, posebno roditelje poginulih hrvatskih branitelja, s napomenom da je ovaj današnji dan jedan veliki simbol, a nedavni događaji u svijetu dokazuju da žrtve koje su pale za Hrvatsku nisu pale bez razloga, da borba protiv zla mora biti uporna, dosljedna i da pripada cijelome čovječanstvu. Veliko je zadovoljstvo danas se u ovu večer prisjetiti svih žrtava koji su pali za slobodnu nam domovinu Hrvatsku. Ovo je ujedno i trenutak sjete, ali jednoga velikog ponosa koji svi mi ovdje skupa dijelimo sa svim ostalim građanima Splita i Republike Hrvatske. U prigodi obilježavanja 24. obljetnice Dana sjećanja na Vukovar, umirovljeni bojnik Ivica Bubić podsjeća da se Škabrnja ne smije prepustiti zaboravu. Ovom prilikom za nas, hrvatske branitelje ili bolje rečeno ratnike, je poseban trenutak. Sjetimo se naših suboraca, sjetimo se onih koji su zaslužni za današnju slobodu, koji su najviše dali za Hrvatsku. I u ovome trenutku ih želim pozdraviti iz Splita, oni koji su preživjeli sa posebnim osjećajima dolaze u Split, dive se ovome što radimo za njih. Oni su to zaslužili. Da nije bilo Vukovara, da nije bilo heroja, nažalost, ko zna kako bi se završio ovaj cijeli Domovinski rat, i zato još jedan put veliki pijetet prema svim poginulim, prema svim ranjenim Vukovarcima, ali ne smijemo zaboraviti ni Škabrnju, ni stradanja nedužnih ljudi u Škabrnji. Pomen akcijom i u mom gradu Svijetli Vukovar odaje se počast svim stradalnicima. Dogradonačelnica Splita Aida Batarello je također zapalila svijeću čuvajući uspomenu na herojsku obranu Vukovara. Evo, 24 godine se sjećamo tužnog dana. Svake godine kad položimo i upalimo ovdje svijeće možemo samo reći jednu stvar, nikada se više ne ponovilo. Na sam dan sjećanja na žrtvu Vukovara, 18. studenog, Splićani će također biti uz Vukovarce i ove godine pokazati solidarnost u sjećanju na nevine žrtve opsade grada heroja. Klub navijača Torcida će i ove godine organizirati kolonu sjećanja na dan pada Vukovara. U tihoj povorci danas popodne će pokazati još jednom da Hrvatska nikad neće zaboraviti svoje žrtve. A Splitsku Vukovarsku ulicu od ove godine krase i novi murali, djelo članova fotokluba Brodosplit.
Voditelj fotokluba Brodosplit Ante Beza, od milja zvan nadimkom Širbeza od 1995. godine kada je fotoklub postao poznat, svoje članove i polaznike kluba naziva djecom. Tako su na muralu ispričane nove pojedinosti iz herojske obrane Vukovara, te je odana počast generalu Blagi Zadri i njegovom sinu Robertu, kao i francuskom dragovoljcu Nikolijeru. Da to postavimo, i to je upravo sada na našoj web stranici, a da bi svi drugi koji cijene naš domovinski rat i borbu za Vukovar mogu vidjeti na našoj web stranici koja glasi www.fotoklubbrodosplit.hr i onda kliknu na galeriju. I tamo iznad sličice piše Vukovarski zid u Splitu iz razloga jer naše stranice rado gledaju u cijeloj našoj domovini i u cijeloj Europi. Ovaj mural već četvrtu godinu za redom raste, a sada je oslikan i pokojni papa Ivan Pavao II. Zbog doprinosa priznanja Republici Hrvatskoj i stalne podrške hrvatskom narodu u borbi za slobodu. Sami autori murala su mladi i samozatajni, te se nisu željeli predstaviti kamerama. Preko tih fotografija prikazati naš domovinski rat, kako to bijaše, a iza nas vidite i momka Francuza koji je došao da se bori za ovu pravednu stvar i masu drugih motiva, i ujedno ne bi bilo loše da uhvatite sa strane i mlade autore koji nažalost vam neće dozvoliti da se intervjuiraju. Širbeza, pričajući o najnovijem dijelu svoje djece, priča s velikim ponosom i poštovanjem, jer kako sam kaže, na mladima svijet ostaje. Protekle noći Vukovar je svjetlio i u Solinu. Solinjani su se okupili i ove godine u samom centru svoga grada ispred Doma kulture Zvonimir u neposrednoj blizini crkve Gospe od Otoka, najstarijeg marijanskog svetišta u Hrvata, zapalili svijeće i u tihoj povorci s velikom hrvatskom zastavom na čelu kolone uputili prema spomeniku palim braniteljima. Tiha povorka krenula je Zvonimirovom ulicom preko Tuđmanova mosta do murala koji je izradila Solinska Torcida. Pred muralom posvećenom gradu heroju Vukovaru, Andriji Matijašu Pauku i Blagi Zadri, položene su cvijeće i svijeće, a povorka je nastavila svoj tihi put do Gospina otoka i spomenika palim braniteljima. Ja mogu izraziti zadovoljstvo što je grad Solin već tradicionalno u suradnji sa udrugama proizašlih iz Domovinskog rata, sa svim stanovnicima grada Solina, Torcidom i drugim udrugama organizira ovo sjećanje, tako možemo reći slobodno, mali mimohod gradom Solinom za sve žrtve Domovinskog rata, posebno Vukovara i Škabrnje. Evo, tako smo i ove godine u 6:30 sati se okupili na mostu pored doma Zvonimir, tako krenuli Zvonimirovom ulicom preko Tuđmanovog mosta, kratko zastali kraj murala gdje su nacrtali heroji Domovinskog rata Blago Zadro i Matijaš Pauk, Vukovar, Vodotoranj. Tu se poklonili i završno zajedno sa župnikom Dorankom ovdje dobili odrešenje za sve žrtve, pomolili se ime svih žrtava i odali jedno dužno poštovanje svim žrtvama Domovinskog rata. Evo, ja izražavam zadovoljstvo što je svake godine naših sugrađana sve više i nadam se što vrijeme bude odmicalo da će ta svijest o žrtvama koje su oni podnijeli u Domovinskom ratu biti još više valorizirana u društvu i općenito kod ljudi, da će ljudi sve više svake godine biti sve više i više. Molitvu odrješenja održao je pred spomenikom palim braniteljima župnik Župe Gospe od Otoka i dekan Solinskog dekanata don Ranko Vidović. Pa mislim da je ovaj događaj nešto predivno što se događa u čitavom našem hrvatskom narodu, tako i ovdje kod nas u Solinu. Mi smo malo prije u našoj crkvi Gospe od Otoka proslavili svetu misu za našu domovinu, za sve poginule u Domovinskom ratu, posebno za one koji su poginuli u Škabrnji i u Vukovaru. Ovo svjetlo znak je života. Svjetlo razbija tamu, tamu mržnje, tamu odbacivanja. Onaj tko ima svjetlo u svome srcu, on je siguran, on je životan. Onaj tko ima život u sebi može ga i posvjedočiti. Vjerujem da je ovo noć koja se pretvara u dan, upravo zbog tih svijeća koje gore u našim srcima, a one su onda vidljive i u svijećama u našim rukama.
U mimohodu i molitvi pred spomenikom sudjelovali su predstavnici grada Solina, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, članovi navijačke skupine Torcida Solin, kao i mnogobrojni građani Solina i vjerni puk. A u sjeni odavanja počasti Vukovaru, Zagrebom je odjeknula vijest kako su Zdravko Mamić, njegov sin Mario i nećak Niki Vuksan uhićeni. Zagrebačka avenija grada Vukovara, 9 km duga žila kucavica grada Zagreba, danas je ispunjena, kao što možete vidjeti u našoj pozadini, mnogobrojnim svijećama. Zagrebčani i njihovi gosti već ima dva dana, tako i cijelog današnjeg dana, pale svijeće u spomen gradu heroju, gradu Vukovaru. Na raskrižju Zagrebačke ulice grada Vukovara i Hrvatske bratske zajednice nebrojeni lampioni uz parolu "Reći ću vam još jednu stvar, zapamtite Vukovar." Svaki lampion simbolizira želju za istinom, želju protiv zaborava na taj turobni studeni 1991. godine, kada je trećina Hrvatske bila okupirana, kada su stopovnjače Split gađali grad po kojem su ime uzeli, a mislili su i dušu, kad su Zadar i Dubrovnik, Škabrnja i Glina krvarili, a Vukovar na koljenima gledao ponosan u nebo. Mislili su da je lako ubiti Vukovar, a umjesto da su ga ubili, od njega su napravili simbol prkosnog otpora, slobode, ishodište borbe jednog naroda za svoju slobodu, lijepu, slatku slobodu. Čitav državni vrh od predsjednice Republike, predsjednika Hrvatskog sabora, hrvatskog premijera, državnih i društvenih velikodostojnika, svi su oni danas na obilježavanju dana pada Vukovara, svi su danas u Vukovaru, u isto vrijeme u glavnom gradu, u Zagrebu, događa se sportska drama. Jutros je priveden Zdravko Mamić, čelni čovjek nogometnog kluba Dinamo i četiri njegova suradnika, pretpostavlja se među njima i njegov sin, tereti ih se, bar prema onome što izvješća govore, terete ih se za nekih 89 milijuna kuna za koliko su oštetili nogometni klub Dinamo, tako se pretpostavlja, i hrvatski proračun kroz PDV. Tijekom dana nogometni klub, odnosno nogometni stadion na Maksimiru, Dinamov stadion, bio je okružen policijom, PNUSKOK je unutra, vrši istraživanja, navodno čak ni svi oni koji su trebali trenirati od mladih pa i ovi stari nisu mogli pristupiti nogometnom klubu. Kako na to gledaju Zagrepčani i što se zapravo dogodilo tijekom jutra, pogledamo u nastavku priloga. Po nalogu USKOK-a jutro su uhićeni Zdravko Mamić, sin Mario, nećak Mislav Mamić te menadžer u bivšoj agenciji Mamić Sport Agency Niki Vuksan. Tijekom dana na zagrebačkom plesu priveden je i Damir Vrbanović. Prema pisanju medija, tereti ih se za iznos od 78 milijuna kuna, koliko su navodno oštetili nogometni klub Dinamo sumljivim transferima igrača. Tijekom dana javljeno je kako Vuksan i nećak Zdravka Mamića nisu pod istragom. Doznaje se kako su među osumnjičenima i dva istarska poduzetnika, preko čijih se offshore računa navodno prao ne... Na, ne off drugi put. Po nalogu USKOK-a jutro su uhićeni Zdravko Mamić, sin Mario, nećak Mislav Mamić te menadžer u bivšoj agenciji Mamić Sport Agency Niki Vuksan. Tijekom dana na zagrebačkom plesu priveden je Damir Vrbanović. Prema pisanju medija, tereti ih se za iznos od 78 milijuna kuna, koliko su navodno oštetili nogometni klub Dinamo sumnjivim transferima igrača. Tijekom dana javljeno je kako Vuksan i nećak Zdravka Mamića nisu pod istragom. Doznaje se kako su među osumnjičenima i dva istarska poduzetnika preko čijih se offshore računa navodno prao navedeni novac od transfera. Predsjednik Dinama Mirko Barišić pokazao je danas nervozu pri ulasku u službene prostorije Dinama, u kojima je PNUSKOK prikupljao dokumentaciju vezano za inkriminirane radnje, dok je član izvršnog odbora HNS Ante Kulušić poručio kako se radi o političkoj odluci donesenoj na dan kad je pao Vukovar, kako bi se javnosti skrenula pozornost s obilježavanja tog događaja. Narodu treba kruha i igara, kazao je. O što o tome jutros misle Zagrepčani? Prosti, imate li komentar na hapšenje Mamića jutros? Nisam uopće čula. Jutros je uhapšen on, sin i još trojica. Ne, nisam čula, čak nisam čula. Ima li to možda nekakvu političku dimenziju, evo ovako na prvu? Mene, ne znam, vjerovatno. Pa sve ima. Pa koliko ja znam, gospodin Mamić nije nešto aktivan u politici, pa
neozbiljno mi je kad govorimo za svakoga tko završi ovako, da kažemo da je to politički progon. A drugo, nemam komentara na to, živi bili pa vidjeli kako će se to odvijati. Prosite, što mislite o hapšenju Mamića? Ma nek ide u zatvor. Imate li komentar na hapšenje Mamića jutros? Mamić uhapšen, šta da? Što mislite o tome? Pa šta ja znam. Sudstvo u Hrvatskoj je neovisno i strogo odvojeno od zakonodavne i izvršne vlasti. Ipak postoje oni koji u svemu vide političku dimenziju, pa i u ovom uhićenju. Naime, nije tajna kako su upravo iz Mosta u sklopu reformi kojima uvjetuju partnerstvo s lijevom ili desnom koalicijom najavili kako žele sređenje situacije u hrvatskom nogometu. Prema takvom obrascu razmišljanja, Zdravko Mamić bio bi idealna meta, pomoću koje se može difamirati protivnika. Činjenica je kako se upravo on pojavljivao na predizbornim skupovima HDZ-a, a bio je i donator HDZ-ovoj kandidatkinji za predsjednicu Republike. Je li Mamićevo hapšenje tek želja naroda za kruhom i igrama, ili pak želja politike za igrom diskvalifikacije političkog takmaca, u kojoj su se karte slučajno ili ne sretno posložile, navodno. Tomislav Horvatinčić proglašen je krivim za smrt talijanskih turista. Osuđen je nepravomoćno na uvjetnu kaznu od godinu i 17 mjeseci s rokom kušnje od 3 godine. Godinu i 7 mjeseci kazne dobio je Tomislav Horvatinčić, optužen za smrt talijanskih supružnika Salpietro u pomorskoj nesreći 2011. u Primoštenskom akvatoriju. Tada je gliserom naletio na njihovu jedrilicu. Šibenski općinski sud proglasio ga je krivim i nepravomoćno osudio na uvjetnu kaznu od godinu i 7 mjeseci s rokom kušnje od 3 godine. Ako je prekrši, ide u zatvor na godinu i 7 mjeseci jer mu se uračunava mjesec dana provedenih u istražnom zatvoru. Dužan je platiti sudske troškove koji iznose 167.000 kuna. Završne riječi obrane i optužbe iznesene su prije 2 dana. Horvatinčićevi odvjetnici istaknuli su da se tragedija dogodila stjecajem nesretnih okolnosti i kako je od svega stvorena osvetnička klima kojoj su podlegli i javnost i državno odvjetništvo. Horvatinčića su nazvali humanitarcem koji se izdigao iz prosječne obitelji. Odvjetnički tim također je naglasio kako je utvrđena neubrojivost Horvatinčića u oči nesreće. Pozvali su se i na svjedočenje poduzetnikove djevojke Anice Đerđe te njemačkog nautičara koji je prvi priskočio u pomoć nakon nesreće, a koji su svjedočili u Horvatinčićevu korist. Tužiteljica i opunomoćenik oštećene obitelji u završnim su riječima zatražili da se Horvatinčića proglasi krivim, jer nije ništa učinio da izbjegne sudar. U posljednjih 6 minuta plovidbe nije mijenjao ni brzinu ni kurs, što upućuje na to da nije bio za upravljačem. Upozorili su i da je mijenjao iskaze. Na suđenju je govorio o gubitku svijesti, dok je u službenom zapisniku nakon nesreće govorio o kvaru na komandama plovila. Ročištu je nazočio i sin poginulih Federico Salpietro, koji je komentirao tvrdnju Horvatinčića kako je obitelj poginulih tražila 8 milijuna eura nagodbe. Poduzetnik nikad nije ponudio ni eura, usvrdio je Salpietro, napominjući kako je umjesto toga tužio njega i sestru za oko 220.000 eura zbog štete koja je u sudaru nastala na njegovom gliseru. O tome će presudu donijeti Trgovački sud u Splitu. U atriju muzeja grada Trogira sinoć je otvorena izložba povodom 190. obljetnice narodne glazbe Trogir. Izložba prikazuje sliku trogirske glazbe iz neke druge perspektive, a otvorio ju je zamjenik gradonačelnika Radovan Slade Šilović. Tijekom cijele ove godine narodna glazba Trogir obilježava svoj 190. rođendan. Nakon brojnih mimohoda, koncerata, rekonstrukcija starih i snimanja novih povijesnih fotografija te svečanog koncerta kojim je zatvoreno Trogirsko ljeto, red je došao i na izložbu u povodu 190. obljetnice narodne glazbe Trogir. Autorica izložbe je Goranka Tomaš, koja je prilikom svečanog otvorenja istaknula kako je u izložbu utkala ljubav prema Trogiru i njegovoj povijesti.
U panoima je povijesni presjek, znači povijest sama, fotografije stare, nove, sa koncerta koji je održan ovo ljeto i tako. Ima jako puno instrumenata, ima čak i ormari smo prebacivali iz same narodne glazbe, a ono što bi ja stvarno istaknula, s time da ne želim ništa drugo umanjiti, ali najdraže mi je što je od Delalina slika došla u muzej, mislim to je stvarno jedna prekrasna slika koju mislim da stvarno svaki čovjek iz ovoga kraja treba vidjeti. U 190 godina dugoj povijesti narodna glazba Trogir proživjela je sa svojim gradom sve njegove prilike i neprilike. Nosila je barjak nacionalne i kulturne slobode, a istovremeno je kao središte glazbenog života odgajala mlade i na taj im način ugrađivala osjećaj za ljepotu i važnost umjetnosti. Uoči svečanog otvorenja izložbe glazbari su zasvirali nekoliko poznatih pjesama na čelu sa svojim maestrom Duškom Hrnjakom koji nam otkriva tajnu dugu dugovječnosti trogirske glazbe. Zahvaljujući generacijama ljudi koji su dolazili u glazbu, većinom je to već sve bilo tradicionalno, prelazilo je s koljena na koljeno. To nas je najviše održalo. Jer? Tako da, evo, možemo reći 190 godina neprekinutog rada. Znači, možete zamisliti koliko je država promijenjeno, koliko je vlasti promijenjeno. I niko nas nije uspio pokolebati da prestanemo s radom, nego evo do dana današnjega smo još uvijek živi i vrlo, vrlo zdravi. Vrlo zdravi kao društvo. Čak što više, osjeća se neka kriza amaterizma, kod nas ne. Skoro dva stoljeća trajanja uistinu nije malo, tim više što je narodna glazba Trogir prolazila i održala se kroz niz različitih političko-društvenih razdoblja. Uvijek kada je trogirska glazba znala povezati mišljenje i potrebe svojih članova s aktualnim zbivanjima, ispunjavala je svoju namjenu. Mnogi su u trogirskoj glazbi pronašli sebe i u nju utisnuli bljesak svog kreativnog života. Među njima su najstariji glazbar Ante Paraman sa 62 godine staža i glazbarica Marija Seka Rožić sa 57 godina. Jednom prilikom idem kod liječnika i odveja me na sprave i ovoga, kad nešto mu nije uobičajeno, a šta vi radite? A kažem, malo kancelarijske poslove, ma dobro, se bavite s nečim. A ja kažem, u glazbu sam i to, a šta svirate saksafon? A zato, dakle, pluća su bili ovoga puni kapaciteta za ono što je trebalo da se reče. Kaže, idi, idi, idi. Neki bi glazbari znali ostati kad bi se vraćali sa puta, malo bi se ili našli neko društvo, veselo i ostali onda autobusom doma. I tako da je bilo svakakvih priča, na primjer jedan glazbar nije znao gdje smo u notama svirali, a jedan govori, evo nas preko mosta, vrag on je pita gdje smo, jesmo na početku, a tek je bio isto izašao. Zamjenik trogirskog gradonačelnika stihovima se vratio u zapise o narodnoj glazbi Trogir iz 19. stoljeća. Sinoć sam se vratio zapisima u svojoj biblioteci gdje je moj djed praktički vodio sve zapise, pa je ostao i ovaj interesantan podatak, jedini najstariji podatak u njegovim zapisima, da je narodna glazba Trogir prve svoje zvuke imala 1825. Od tada i znamo da je ona, eto, sada doživjela 190 godina. Ovogodišnja proslava 190. obljetnice neprekidnog rada i djelovanja narodne glazbe Trogir u čast je svim glazbarima koji su u 190 godina dugoj i burnoj povijesti bili dio kolektiva i koji su najzaslužniji što Trogirani i danas čuvaju tradiciju bez koje Trogir ne bi bio Trogir. Prisjetimo se još jednom najvažnijih događaja dana. 24. obljetnica pada Vukovara. 100.000 ljudi poklonilo se žrtvama. Uhićen Zdravko Mamić. Za smrt talijanskih turista Horvatinčić osuđen uvjetno. Otvorena izložba povodom 190. obljetnice narodne glazbe Trogir. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, uskoro se vraćamo u sportske vijesti i vremensku prognozu.